Zgrade, asfalt i beton gradska su svakodnevica, no neki ipak više od svega vole zelenilo. Jovanka Ćelić, zaposlenica je Vuša u Šibeniku, i za sebe, ali i za susjede stvorila je pravi mali zeleni raj. Na njezinom balkonu pronaći ćete mandarine i papričice, ali i ruže i suncokrete. Ljubav prema bilju rađala se od malena, a ona je svoju ljubav odlučila podijeliti i s drugima. Evo, gospođo Jovanka, vi ste zapravo u srcu betona napravili jedan pravi mali zeleni raj. Kako ste zapravo zavoljeli svo ovo zelenilo? Pa još kao dijete sam jako voljela cvijeće i voljela sam općenito prirodu. Kao dijete sam znala ubrati grančicu i doneti majci, koja je bila naravno puna cvijeta. Ona je zahvalila, ali mi je rekla, sad prebrojite cvjetiće koliko ih ima. Naravno, prebrojala sam i kad mi je odgovorila koliko će plodova biti manje na tom stablu. Tako da sam dobila lekciju koja je i dan danas tu, i moje kćeri sam tako učila i moj unučar. I to bi bila poruka za sve roditelje da tako odgajaju djecu, da čuvaju ono što je priroda sama stvorila i da sami odgajaju bilo kakav cvjetić, dobro će doći svakom oku. Da još ima cvjet. Evo, kako ste zapravo došli na ideju da vaš balkon pretvorite u jedan pravi mali vrt? Pa, rekla sam, zato što sam od uvijek volila cvijeće i zelenilo i smetalo mi je taj beton koji vidim. Žela sam to, osmislila sam da to bude sa puno biljaka, raznovrsnih, da to bude neke lozice koje će biti u cvatu, da bude meni ugodno dok sjedim na balkonu, dok prijatelji kad mi dođu, a na kraju krava i svako prolazi ispod ove zgrade, isto će baciti pogled na moj balkon. Istaknula bi još mandarinu koja je, vidite i sami da je u plodu. U plodu, već mislim da je spremna za kušati. Gođi koja je već rađala. Osim što uživa u uzgajanju biljaka i svakojakog zelenila, gospođa Jovanka voli i tapecirati. To je bio stari taburet koji ja. Evo, preselili smo se sa vašeg balkona u dvorište zgrade. Vi ste odlučili cijeli svoj balkon prebaciti i ovdje. Kako ste došli na tu ideju i zašto? Pa zato što mi je bilo malo prostora na mom balkonu i u stanu, onda sam odlučila da ne bi bilo loše i da će isto neko kao što me slijedi, da napravim i ovdje jedno lijepo zelenilo. Pa iz početka su bili skeptični, nisu baš vjerovali da će to išta uspjeti s obzirom na borove. Uvijek su mi govorili da ispod bora ništa neće da bude, da rađa. Međutim, ja sam imala čak tu sreću da sam imala dvije narančice ovdje. Imala sam nekoliko limuna, višnjice, maline, breskve. To je sve ovo što je ovdje uzgojeno.